Ivo Jurić otkriva dnevnik prve ljubavi. Počinje 16. CMC festival u Vodicama. Igoru Delaću je svaki dan dobar dan. Ove nedjelje ne propustite Dalibor Petko show posvećen ženskim snagama. Ljudi ko ljudi, premijera songa iz predstave Fatimsko proročanstvo. Plesali smo tu na mjesečini, bosi sami ja i ti. Izgledalo je kao neki film, hollywoodski ljubavni, ali je taj sretan kraj prošao pored nas. I mi smo tu ostali negdje na koricama sjećanja, u dnevniku prve ljubavi, što se nikad ne zaboravlja. Sve smo mogli nekada mi, bili smo mladi i zaljubljeni, pričali smo priču ljubavi, kao da neće prestati. Ali je taj sretan kraj prošao pored nas i mi smo tu. Sretan kraj prošao pored nas, mi smo tu ostali negdje na koricama sjećanja, u dnevniku prve ljubavi, što se nikad ne zaboravlja, što se nikad ne zaboravlja. Počeo je 16. CMC festival u Vodicama, koji okuplja najveća regionalna glazbena imena. Dvostruko CD izdanje s pjesmama svih izvođača od danas je u prodaji, stoga uživajte u hitovima Željka Bebeka, Mladena Grdovića, Miroslava Škore, Mije Dimšić, Ivana Zaka, Nede Ukraden, Dražena Zečića i mnogih drugih. Osim spektakularnih koncerata velikana zabavne glazbe, nezaboravne večeri posvećene novim hitovima, 16. CMC festival donosi promocije novih izdanja poznatih glazbenika i lude after partije. Jedno je sigurno, Vodice će biti ispunjene ritmom, emocijama i vrhunskom glazbom, a CMC festival će još jednom pokazati zašto je jedan od najomiljenijih glazbenih događaja u Hrvatskoj. Popularni osječki glazbenik Igor Delać objavio je novu pjesmu Zarazne melodije. Svaki dan dobar dan nije samo njezin naslov, već i poruka koja Delaća vodi kroz život. Neki ljudi svemu nađu manu. Iz naše glazbene radionice Hit Factory dolaze samo pozitiva, tako i ovaj put nije izuzetak. Pjesma Svaki dan dobar dan, onako jedna, pa opet kad bi opisivali mene, odnosno kad bi ja sam sebe opisivao, to bi bila, ajmo reći, neka moja autobiografska priča, gdje zapravo
trebamo razmišljati na pozitivan način i izuzeti ove sve nekakve negativnosti i život će nam biti puno ljepši. To je nekako moja poruka generalno, a kroz ovu pjesmu se još produbljujemo dalje. Svaki dan, dobar dan. Ja sam cijeli svoj život nekako uvijek i to ističem tu nekakvu pozitivu i ono što mislim da bi trebalo biti među ljudima u odnosima i mislim kad bi svi na taj način razmišljali da bi nam život bio puno, puno ljepši svima. Ivan i Miroslav Zečić potpisuju glazbu i tekst, a Ivan Zečić aranžman i produkciju. Za sunčani video spot pun veselih kadrova pobrinuo se Zdravko Valentin. A bitno je da uvijek sa redateljem, sa snimateljem imamo jednu dobru konekciju, jedan dobar odnos, da on zna kako će ono najbolje iz mene izvući, jel? Obzirom da nisam profesionalni glumac, naravno da mi je to važno. Jel? Tako da što se tiče Zdravka Valentina, to nije nikakav problem, tako da je uvijek dobro i mislim da će biti jako dobro. Ove nedjelje Dalibor Petko Show posvećen je ženskim snagama. Mlade i uspješne gošće predstavit će nam svoje glazbene projekte. Zato ove nedjelje, točno u 15 sati, budite uz program CMC televizije. Što se dogodilo, dijete moje? Je li sve u redu? Tata, moram ti nešto reći. Što je bilo? Na livadu oče dok pasli smo stado, sišla je s neba žena u plavom. Sijala je ko sunce dok pričala je s nama, ko zlatni krug da je bio nad glavom. Dijete moje drago, pa što to pričaš? 6 mjeseci svakog 13. će doći, ti taj ne povjeriti ženi nama trima. Rekla je da naučim čitati i pisati, jer planova sa mnom ona puno ima. Dijete moje, je li ta žena imala bijelu koprenu s plavim obrubom? Kao more kad se pjeni ispred šantoša. Jes ti bijele halje, optečene sunce. I govorila je blagim glasom koji miluje kao frule pastira po našim pašnjacima. Je, tata, je. I rekla je da ima poruku za nas. S neba. S neba? Tiho, kćeri, to nitko ne smije znati. Zadrži tu tajnu duboko u sebi. To je nitko drugi nego Isusova mati, a ljudi to tebi vjerovali ne bi, jer ljudi ko ljudi koje šta ih čudi, zato drži tu tajnu duboko u sebi, samo rijetkima nebo odgovore nudi, a ljudi to tebi vjerovali ne bi. Čuli smo, čuli vaš razgovor cijeli, u njemu je za nas mar trunčica nade, u vremena možda baš nebo odgovor dane. Oći ćemo tamo gdje djeca nam kažu i gdje su sa blagom na ispašu išla, pa očima svojim vidjet je lažu, jer u istinu Gospa u Fatimu sišla. Ljudi ho, ljudi ho, je šta i čudi, a rijetkima nebo odgovor nudi. U tebe Bože nitko ne može znati, zašto je vaš raz i dala Hristova maki? Ljudi ko
Birala Kristova mati. Ljudi ko ljudi, ko je šta ih čudi, ali rijetkima nebo odgovor nudi. Puteve Božje nitko ne može znati, i zašto je baš vas izabrala Kristova mati.